Na najvećem svjetskom sajmu poljoprivrede i prehrane Grünewoche u Berlinu Zvonimir Kalić iz Vrpolja izlaže već četvrtu godinu zaredom. Njegove zdrave proizvode od industrijske konoplje upoznali su ljudi sa svih kontinenata. Dojmovi su prekrasni, dakle 10 dana Berlina provedenih na jednom uspješnom sajmu gdje smo se predstavili kvalitetno, prodavajući naše proizvode, educirajući o našim proizvodima, gdje su nas baš širokih ruku prihvatili. A što se tiče same industrijske konoplje, ta bogom dana biljka, uvjeravaju stručnjaci, čini čuda za čovjekovo zdravlje. U Kalićevoj paleti 30 je proizvoda od konoplje koje je predstavio na sajmu u Berlinu. Radi se o tome da imamo i hladno prešano ulje, konoplje, sjemenke, brašno, proteine. Vidimo tu i čaj konoplje, med sa konopljom, radimo vam i pržene sjemenke, oljuštene sjemenke, čokoladu sa konopljom, slatki namaz. Pa evo čak smo došli do palete sa kozmetikom gdje našu konoplju u obliku ulja preporučamo za njegu kože, za određene kožne tegobe i nekako je konoplja se zaista proširila na 30 proizvoda koji su toliko postali dragi i mili ljudima u konzumaciji, ne samo zato da su dobri radi preventive, nego evo i preporučaju se za određene tegobe, zdravstvene potrebe. No osim što je sve te proizvode izlagao na štandu Hrvatskog paviljona zajedno s još 50 proizvođača iz naše domovine, Zvonimir je u Berlinu nastupio i s još jednim svojim talentom, i to pjevačkim, pa je svim gostima i zapjevao. To je bilo naravno i cilj, nekako je spontano i došlo do toga. Naime, imali smo ekipu iz Berlina, to su naši Hrvati koji gore rade po pitanju glazbe i koji sudjeluju nam nekakvim proslavama određenog zabavnog karaktera. Tako su bili osigurani za potrebe sajma da druge posjetitelje i nas same uveseljavaju, da atmosfera bude zaista na nekom priličnom nivou. Tako je došlo do te nekakve naše suradnje, kada sam ja evo skoro pa svaki dan na svoj ovih možda 15 minuta uzeo sebi malo prilike mimo posla zapjevati koju ovoga našu slavonsku pjesmu. Naime, Zvonimir se već dugo godina bavi glazbom, pjeva u crkvenom zboru i za sebe ima i jedan album s duhovnim pjesmama i nastupa na brojnim festivalima duhovne glazbe. Berlin mu je, kaže, već poznata destinacija. Drago mi je što ekipa iz Berlina ne samo u izvedbi popularnih svjetovnih pjesama, već je izvela čak jednu duhovnu pjesmu Milost i mislim da to čak je bilo onaj dan kad smo prošli u finale, kad je rukometna reprezentacija osvojila pobjedu, pa nekako finesa, završnica našeg sajmenog dana i te radosti je bila evo tajna duhovna pjesma Milost, koja je naravno prevedena na puno, puno jezika. Na zelenom tjednu u Berlinu uz OPG Zvonimira Kalića iz Vrpolja predstavili su se iz naše županije i OPG Vučković iz Orijovca s vrhunskim slavonskim vinima, te OPG Šarčević iz Sikirevaca s domaćim sortama lješnjaka, ali i još 50 drugih proizvođača iz cijele Hrvatske. Svima njima nastup na Berlinskom sajmu omogućili su Hrvatska gospodarska komora i Ministarstvo poljoprivrede. Mislim da je to samo pokazatelj koliko je Hrvatska dobra, uspješna sa svojim proizvodnjom, jer uz nas su bili i mnogi drugi mali proizvođači sa svojim proizvodnjama i Slavonije ili drugih dijelova Hrvatske i evo kotirali smo zaista visoko. Mislim da je Hrvatska odradila kao partner dostojno i kvalitetno svoju ulogu zemlje partnera, a mi da smo mali proizvođači predstavili Slavoniju, ne samo Slavoniju, nego cijelu našu Hrvatsku u najljepšem svjetlu. I to zasigurno neće biti posljednji put. Zvonimir svoje proizvode od industrijske konoplje nudi tržištu cijele Europe. Već sljedećeg tjedna putuje u Luksemburg, pa ne sumnjamo u uspjeh ovog mladog Slavonca koji je prošle godine od Europskog parlamenta proglašen najboljim hrvatskim mladim poljoprivrednikom. Na kraju ima i poruku za sve mlade u Slavoniji. Želim naravno reći mladima da trebaju biti u Slavoniji, da postoje određene prilike, projekti, fondovi koje bi mogli zapravo ostvariti i koje bi mogli biti dodatni poticaj za stvaranje nečeg novoga i nečeg perspektivnog za njihovu budućnost. Naravno da nije lagano, ali evo malo po malo, ako imate dobru ideju, kvalitetan projekt i ako ste marljivi i uporni i ako imate Božji blagoslov, a i bitna je podrška obitelji, mislim da se ipak mogu brda i planine premještati. A imamo i brda i dolina najljepših na svijetu.